riječ o pivu, ne pristajem na kompromise. Kvaliteta mora biti vrhunska. Bez obzira na vremenske uvjete. Pjena uvijek mora biti bogata i čvrsta. Nepostojana pjena ne dolazi u obzir. Trebam okus svježine koji traje. Harmoničan i savršeno zaokružen. Jer vam je kvaliteta tako važna, dodatno smo je zaštitili. Nova jedinstvena folija pruža vašem karlovačkom trajnu zaštitu. Jer ja nešto zaslužujem. I ja. I ja. Jer i muškarci nešto zaslužuju.